Naravno da korumpirani i podkapacitirani Hrvatski nogometni savez nije u stanju donijeti nikakvu odluku zato što se prelamaju razno razni sumnjivi interesi. Jesam li nedavno rekao da Livaja neće biti kažnjen, da pače Hrvatski nogometni savez napravit će još jedan kraval i još jedan sukob unutar tog bijednog potkapacitiranog nogometnog svijeta. Naime, on je tobože kažnjen nekakvom financijskom kaznom koju će smijući se platiti i kažnjen jednom utakmicom neigranja i to protiv dinama. I sad je argument koji kakvim nasilnicima svih vrsta i boja, koje kakvim torcidašima protiv kojih se dižu evo i neki dan sudske e, tužbe zbog nasilja nasred ulica i tako dalje. Sad će reći, evo vidite kako Ajduka mrze, evo vidite namjerno ne žele da Ajduk pobjedi diname, nego su kaznili naše livaju. Dakle, potkapacitirani bezveznjaci koji nemaju pojma i koji čine štetu tamo gdje štete ne bi smjelo biti. Dotični je nasilnik, primitivac i sirovina. Prije toga je izazivao razne incidente bilo gdje gdje je igrao u Italiji, u Rusiji, u Grčkoj i tako dalje i nastavio te incidente raditi u Hrvatskoj. Već je bio kažnjen kad je zajedno sa svojim prijateljem Subašićem, dakle bratom Srbinom, pjevao pjesme kako mrzi e, srpsko ime Dinamo i tako dalje bio je kažnjen i nikome ništa. Dakle, sad kad si to ponovio vrijeđajući na utakmici kupa Šibenik cijeli, njegove navijače i tako dalje, trebao si dobiti deset utakmica neigranja. Ništa jednu protiv Dinama da bi ispalo, jeli, kako Hrvatski nogometni savez navija za taj Dinamo jer Dinamo će i tako potaracat tog Ajduka, jer taj Ajduk već 20 godina ne može napraviti ništa. Taj Ajduk koji je nekad bio europski klub je sedma liga evropskog nogometa. Prema tome nemamo što razgovarati. Ali imamo razgovarati o jednoj drugoj stvari. Šta je sa nama, normalnim uljuđenim ljudima koji se ne tuku, koji ne razbijaju benzinske i tako dalje, koji ne skandiraju kako mrze ovoga ili onoga i tako dalje. Dakle, mi, ako smo pametni, okrenut ćemo leđa tom nogometu, toj bezvrijednoj igrici gdje nikakve koristi Hrvatska nema. Jer naša liga je sedma liga, nikog ne zanima, pare se ne zarađuju, televizijski prijenosi malo ih ima, malo ih nema, nekakvih reklama nema, a naši grbonogi i smrdonogi nogometašići koji se tako lijepo drže za sisu dok svira himna, ne plaćaju porez u Hrvatskoj niti ulažu svoje silne pare u tu Hrvatsku. E pa vidite dragi moji, mi smo ovdje jadnici, stoka sitnog zuba, smeće i otpad koji oni bacaju u kantu, mi smo jedini koji držimo ovu državu. Jer mi smo jedini koji uplaćujemo nešto u proračun, mi smo jedini koji negdje radimo u nekakvom realnom sektoru, a nemojte zaboraviti da sam radio u realnom sektoru i dok sam radio i dok su mi dali raditi, sam uplaćivao svoje pare u ovu državu. Dakle, grbonog i smrdonog i lažljivci po sudovima, koji utajuju poreze i nije to samo u Hrvatskoj. Neki od njih su u Španjolskoj zamalo završili u prdekani zato što su utajivali porez i morali su platiti masne kazne jer Španjolska nije Hrvatska podkapacitirana zemlja gdje se stalno moraš bojati. Ne želim se bojati, ne želim se nikakvih torcidaša bojati, ne želim se tresti od straha, hoće li mi neko razbiti auto u Splitu jer je ZG registracije, ne želim i prezirem grbonoge, smrdonoge lažljivce na sudu koji ne plaćaju porez, a najviše od svega umreženu ekipu sumnjivaca koji vode nekakav nogometni savez, koji vrte silne pare, a da nisu u stanju, kažem, donijeti ni jednu jedinu odluku. Da su imali hrabrosti i da su zaista Hrvatski nogometni savez, kažem, taj bi Livaja dobio deset utakmica kazne i to ga ne bi naučilo pameti opet bi on vrijeđao, opet bi on pjevao posmrtne, pjesmice, opet bi on hrlio na tribinu da se potuče sa gledateljima. Koliko se sjeća, čak je i onaj slavni francuz iz Manchestera, koji je po, kantona, jel tako se zvao, koji se išao tuć sa navijačem, bio radikalno kažnjen, bez obzira što je svjetska zvijezda, a ne nekakav nasilnik, kokošar, tetovirani, koji ne može zabiti gol ako mu sudac nije poklonio penal